nama je Marko Limov, senior plivačkog kluba Jug i juniorski viceprvak države. Dobar dan, Marko. Dobar dan. Kao senior plivačkog kluba Jug, možeš se pohvaliti sa zavidnom kolekcijom medalja, kao što je zlatna medalja osvojena na prvenstvu Hrvatske u Rijeci. Reci mi, kako se osjećaš sada kada si napokon doma donio zlatnu medalju sa prvenstva? Ne bih nikad zaboraviti taj osjećaj, zato što sam dugo očekivao tu zlatnu medalju i ta medalja je došla na petak 13. To neću nikad zaboraviti, tako da mi je uljepšala taj dan i nakon dugo godina, zato što Ivan Capan koji me cijelo vrijeme bio ispred mene, mogu se pohvaliti sa juniorskim medaljama, sa državnom prvenstva. Bio sam vice prvak, tri puta treći, pa opet vice prvak. Tako da mi je stvarno ova medalja donijela jedan dodatni motiv za dani rad. Kako je sve počelo? Zašto se odlučio baviti baš plivanjem? Kad sam krenuo prvi razred, imao sam problema sa bronhitisom. Mama me je dovela na bazen i zavolio sam jednostavno vodu i sve što se događa oko bazena. I ta bolest je s vremenom nestajala i tako sam odlučio nastaviti danu karijeru. Zasigurno je važan odnos između sportaša i trenera. Reci mi, koliko je trener bitan za tvoju karijeru? Provodim dosta vremena sa trenerom i dosta pričamo ne samo o životu na bazenu, nego o životu izvan bazena, što se tiče studentskog života i... Znači, jako, jako važan utjecaj ima trener. Nedavno se našao u trenerskoj ulozi tijekom obuke neplivača u Gružu. Reci mi, je li se vidiš jednog dana kao trener? Ne mislim. To sam uskočio kao pomoć. Mislim da to nije neka životna želja postati plivački trener, ali možda jednoga dana uz bazen i more, što mislim navigavati, mislim da je to dobar posao za budućnost. Nedavno si osvojio prvo mjesto za sveučilište u Dubrovniku. Je li ti to donijelo neke određene povlastice? Male da. Mogu reći da male da i zahvaljujem profesorima koji mi nekad ulaze u susret. Moram naglasiti da sam tu sveučilišno prvenstvo Hrvatske bilo u Rijeci, održano prvi put. Tako da mogu reći da u Rijeci sve što sam osvojio najsjajnije medalje, to su samo bile u Rijeci. Tako da... Iduće godine imam u trećem mjesecu opet u Rijeci seniorsko prvenstvo Hrvatske, te se nadam osvajanju isto tako neke medalje i čak otplivat neku normu koja bi možda odvela na Europsko ili na univerzijadu sljedeće godine. Koji su ti planovi za budućnost, more ili bazen? A evo, vidjet ćemo, sad sam treća godina preddiplomskog studija na pomorskom odjelu brodostrojarstvo. Mislim, nakon toga još se nešto malo bavi plivanjem, zavisi koje će biti moja želja, te nakon toga poći na more pa vidjeti. Marko, hvala ti na ovom razgovoru, želim ti puno uspjeha u daljnoj karijeri. Hvala vam.